Puno heroja je zarobljeno i grad je pod kontrolom zlikovaca. Ulice više nisu sigurne za stanovnike, kao ni za heroje. Slijepa ulica, što da radim? Ovdje je naš plijen. Osjećam sladak okus pobjede. Sjeti se našeg zadatka. Prikačit ćemo uređaj na profesora K i zatim ga pustiti. Bježanje je nemoguće, zato moram se boriti. Neka bude! Tko je taj lik? Dobro pitanje! Ja sam tvoj veliki problem! Kazum! Snaga? A njegov napad je? Mislim da je to njegov napad. Kako jadno! Ha! Totalno jadno! Ha, ha, ha! Zgrabi ga! Bježmo! Misija izvršena! Ovo je bilo blizu. Da nije bilo tebe, bio bih uhvaćen. Frende, heroji se uvijek moraju držati skupa. Znači ti si Kid Kazum, nada čitavog grada. Da, to sam ja. Dragi moji zlikovci, odličan posao! Zahvaljujući mikrotransmiteru kojeg ste stavili na onog heroja, znaćemo gdje se kreće. I kad se sastane s ostalim herojima, napravit ćemo zasjedu i sve ih zarobiti. Osjećate? Otkud dolazi ovaj sladunjavi miris? Kakav sladunjavi miris? Netko kao da prži hranu u dubokom ulju. Nemam pojma. Ti nešto osjećaš? Ne. Počinjem osjećati nekakvu mučninu. Ovaj pas je uvijek takav. Očito si mu jako ukusan. Zar ti ne jedeš? Iz nekog razloga ovaj miris u meni izaziva mučninu. Ustao sam i zabrinut. Ponekad su moji napadi vođeni intuicijom, ali ne uvijek. Mislim da trebam pogledati i ostale tutoriale kako bih usavršio vještine. Interesantno. Tutoriali? Enigma je snimio gomilu video tutoriala kako bi me naučio vještinama koje posjeduje pravi heroj. I što čekaš? Moram se prvo vratiti u Enigmin labos da ih uzmem. Imam dobre i loše vijesti, šefe. Koje prvo želite čuti? Zeznuta dilema. Ovisi o tome koliko su dobre vijesti dobre i koliko su loše vijesti zaista loše. Ono što želim reći je... Kid Kazum je živ! To su bile loše vijesti. Da, ali dobre vijesti su da ga možemo pronaći. Odlično! Donesi mi mali nedovršeni projekt od heroja. Gdje je Klauni? Možda negdje večera. Ta prostorija ima neki ustaljeni miris. Sada napadamo. Kad spusti svoju obranu, dobro ću ga spružiti. Sada. Bili je u pečnici. Gospodin King će biti presretan kad ga uhvatim. Nagradit će me s puno. Otkud ovo dolazi? Otkud je pas došao? Maknite ga! Slijedio je tvoj sladunjavi miris. Naš miris! Šta radite ovdje, zlikovci? Došli smo zarobiti tebe! Da vidim kako ćete to izvesti. Tebe ću, prijatelju, tako ispržiti, izgledat ćeš kao da si bačen u duboko ulje. Ova dva jaja na oko paralizirat će tvoje arterije. Kazum snaga! Kazum snaga! Što ću sad s tim jajima?
pobjegao je? Ovo nije bila naša greška, šefe. Bila je Ronova. A ti se još usuđuješ prebacivati krivicu na mog divnog psa. Zaslužuješ žestoku kaznu. Srećom, video tutoriali su netaknuti. Odvratno. Hoću li ja uzeti tvoju narudžbu? Današnji specijalitet su pržena piletina i jaja. Mislim da ću preskočiti. 2 tjedna šetnje njegovog psa. Ne znam kako ću to izdržati. Thank you.